Ljekari oboljeli apeluju, ali niko ne reagira. Ja mislim da je najgore zanimanje na svijetu biti onkolog u Bosni i Hercegovini, jer ne mogu ni da zamislim kako se ti ljudi osjećaju koji su krenuli u jedan posao sa ljubavlju, jer baviti se onkologijom znači imati jako, jako puno ljubavi prema ljudima, prema medicini, prema pacijentima. I oni ulože cijeli svoj život, jer onkologija je grana medicine gdje se mora svakodnevno nadograđivati, raditi na sebi, učiti, sticati nova znanja. I oni imaju sve to. Imaju znanje, imaju volju, imaju želju, imaju iskustvo, ali nemaju mogućnost da pomognu svom pacijentu. Znači, ne bih željela da se nađem u ulozi jednog onkologa kada mora reći pacijentu trebate primiti tu i tu terapiju, ali ona košta na desetine hiljada maraka. Idete sad na listu čekanja. Strašno. To je prestrašno. Biti onkološki pacijent je prestrašno. U najsavremenijim državama, u najbolje uređenim sistemima na svijetu, izuzetno je teško biti onkološki pacijent. Znači, kad saznate da imate dijagnozu karcinoma, cijeli svijet vam se sruši. Ne znate kakav će biti nastavak vašeg života, ne znate kakav će biti izhod vašeg liječenja, ne znate koliko će vaš život još trajati, ali jedno je sigurno da nakon dijagnoze karcinoma više nikada ništa neće biti isto u vašem životu. I samo po sebi to je dovoljno teško, dovoljno mukotrpno, dovoljno stresno. Mi se trudimo, posebno žene u udruženju Renesansa, mi mnogo radimo na sebi, pomažemo jedna drugoj, psihički pokušavamo da se podignemo, želimo se pokazati kao pobjednice, želimo tjerati neki inat, dolazimo na onkologiju našminkane, sređene, dolazimo na zračenju u najljepšoj odjeći sa najljepšom frizurom ili najljepšom perikom. Ali u biti mi najbolje znamo šta je to biti onkološki pacijent i šta znači imati rak. To je nešto što nikada nikome u svom životu ne bih poželjela. A biti onkološki pacijent u Bosni i Hercegovini znači biti zaboravljen od društva, od države, biti negdje na zadnjoj ljestvici u sistemu, jer evo, nažalost, mi nemamo uopšte kao pacijenti ni svoje slovo u zakonu, jer u našoj državi na listi prioriteta za finansiranje budžeta Federacije Bosne i Hercegovine nalazimo se na sramnom posljednjem 8. mjestu pod stavkom ostalo. Znači, pacijent u ovoj državi, pacijent našoj vlasti je toliko bitan da nemamo ni svoje slovo u zakonu. Mi smo ostalo. Znači, kad država svoj novac raspodijeli na sve ono što je ovoj državi bitno, onda kada i ako preostanu neke mrvice, može se dati za bolesne ljude. To je sramno.